dobro večer. Evo nadam se da je ton dobar. Bio je malo isključen. Trebali smo isključiti ovdje telefone i tako da sada možemo krenuti. 5. 9. 2018. godine. Evo, počinje nekima poslovna nova poslovna godina, nekima je škola počela, nekima je završio godišnji odmor kao i nama ove godine. Je to bilo malo duže. Ali u prvom dijelu 8. mjeseca smo nešto i radili. Znate da smo bili gore u Bjelorusiji da smo vidjeli neke no, novotarije. E, nakon toga je bio taj godišnji odmor. Prvi pet dana je bilo slanja poruka i razgovora, a onda poslije je to bilo onako pravo za odmor. I sada smo puni energije odmorni i trebamo krenuti dalje raditi, ovo je naš prekrasan posao. Žao mi je što u ponedjeljak nismo mogli održati ovaj webinar. Bila je greška u koracima, oni su prekopirali osmi mjesec i onda je to ispalo da je svaki četvrtak. Ali evo, danas su nam ispravili i možemo i krenuti sa radom. Osmi mjesec, sedmi mjesec, to su ljetne vrućine. Ne, e, ljudi odmaraju, e, gledaju da, da se da malo dođu k sebi i tako. Međutim, mi imamo jako dobrih rezultata. U 7. i 8. mjesecu e, dobili smo nove mastere. E, Šandor je postao master Miroslav, Urška, Marija, Zoran, Manja, to su nam novi masteri u našoj Facebook grupi ih možete vidjeti. Dobili smo nove eksperte, četiri nova eksperta, Miloš, Aljoša, Jela i Jučer Mitija. Danas smo dobili novoga top eksperta, Margaretu. Ja mislim da je ovaj period iako je bio taj godišnji odmor Vidjelo se da se radilo i da se postiglo puno rezultata. 42 mastera imamo u organizaciji 7 eksperta i jedan top ekspert. I to je veliki rezultat. Svi ste vi dio ovoga. Ima nas negdje preko 6000 u našoj regiji. I to je jedan veličanstveni rezultat koji pokazuje da se radi dobrem sistemom, dobrom metodom i nastavit ćemo se još i dodatno poboljšavati. Danas imamo dosta novotarija, iako je evo kažem, tako razdoblje bilo, ali u devetom mjesecu očekujemo još nekih novosti. Znamo da u devetom mjesecu počinje gradnja u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Uskoro ćemo dobivati i otamo i video materijale i slike tako da će biti još dodatnih novosti. Nisam se predstavio, moje ime Balint, govorim vam iz Osijeka, drago mi je da vas toliko ovdje večeras sa nama koji slušate ovaj webinar. Svaki ponedjeljak održavamo od 8 do 9 sati webinar i održavamo i offline seminare. Ovaj mjesec ćemo biti u Zagrebu, u Ljubljani Bit ćemo u Podgorici, Skopju, Beogradu, Subotici i vidit ćemo još koje gradove, Osijek naravno, sutra je u Osijeku i koje gradove ćemo još moći ukomponirati. Malo su duža putovanja, ovo pogotovo Podgorica i Skopje, ali evo, uz neke moje eksperte ćemo zajedno putovati. Mislim da ćemo to dobro odraditi da se upoznamo sa suradnicima iz Crne Gore, iz Makedonije, jer tamo još nismo nikada održali ovako javni skup. I to će biti prilika i za druženje, upoznavanje, ako treba neke treninge, odgovore na pitanja, da sve odradimo kako treba, ako sve bude ok, Kristijan i Nikica idu sa mnom, tako da ću imati dobre tijelohranitelje koji će dobro odraditi sve poslove. Što je Skyway i kako on funkcionira i zašto smo mi ovdje? Pa danas se svašta nudi na internetu, dnevno dobivamo ne jedan nego sada već i više razno raznih ponuda poslova i nikada ne znamo da li je to nešto stvarno, da li će od toga nešto biti. Uvijek kad nam pošalju prezentaciju kada e, pošalju neke slike ili to, najčešće je to samo referral link, aj se registriraj pa ćeš vidjeti kako je dobro, super. I znamo da 95, možda čak i više postotaka takvih poslova za godinu dana ili više nestanu. Ja sam prošao to pošto sam već 25 godina u marketingu, radio sam nešto internet marketing, prošao sam mnogo kompanija ili u navodnicima kompanija koje su se tako predstavljale, a nikada nisu imali ozbiljan cilj da nešto i ostvare. Prije dvije i pol godine kada su mi ponudili Skyway, to ozbiljni ljudi kojima, sa kojima surađujem već preko 20 godina, opet je bila ona doza sigurnosti, da li ili, da li će biti nešto, što je to i tako dalje. Međutim, evo, nakon dvije i pol godine svjedoci smo svakodnevno da je Skyway pravi projekat, a može biti i ogroman projekat. Ako e, sve funkcionira kako treba, uz naravno uvijek probleme koje treba rješavati, jer nema kompanije, nema ljudi koji nemaju problema, ali smo mi tu i kompanije tu da porješava sve to i da postane jedna jako velika međunarodna kompanija koja će nešto promijeniti u svijetu. Što i koje će to biti promjene? Pa bit će jedna revolucija u transportnoj industriji, bit će jedna revolucija koja već počinje sada već, što se tiče gradova. Danas je ljudima dosta živjeti u zagađenim gradovima. Žele se osloboditi, žele živjeti u prirodi, žele živjeti u čistom okolišu. I svaki dan su svjesni ljudi, pa tako i vlade, države i radi se mnogo na tome. Naša kompanija se bazirala na neke stvari da porješava neke osnovne probleme u svijetu i što se tiče transporta i sigurnosti gužve u gradovima svakodnevno ljudi putuju na posao, putuju na godišnje odmore, poslovna putovanja koriste se razni oblici javnog prijevoza od osobnog automobila, od autobusa do vlakova, aviona dakle sve se to koristi brodova isto a mi ćemo ponuditi odnosno sada već imamo gotove proizvode jer Skyway kompanija radi već malo duže na tome dakle nije to sada nastalo prije nekoliko mjeseci i već smo u takvoj fazi da sada imamo što ponuditi i možemo to pokazati na dijelu dakle nije samo jedna ideja ili jedan katalog ili jedan kratki video. Sjećate se vi koji ste slušali prve webinare i prve informacije, bile su još prije godinu dvije vizualizacije, ima ih i sada, jel? ali sada imamo već prava vozila i, i mi sjedimo u njima i mi smo se vozili u njima i to je jedna velika stvar. Dakle, prvo što možemo tvrditi da je pravi projekat, drugo da ima prosperiteta ljudi širom svijeta države će morati koristiti i zato i radimo ovakve webinare da upoznamo što veći broj ljudi sa ovom idejom ovaj transportni sustav nove generacije je trenutno jedinstven u svijetu i jednostavno nema konkurencije da li će biti i kada će biti to još ne znamo siguran sam da velike kompanije koje se baziraju na industriji prijevoza ne sjede skrštenih ruku i kad mislite da ništa ne rade oni u tajnosti rade nešto dakle nešto će biti ali se pokazalo često u svijetu da one kompanije koje prve naprave tako nešto revolucionarno one budu najčešće i najjače koliko imamo e, razno raznih platformi za povezivanje ljudi e, za upoznavanje za komunikaciju ali facebook je nešto napravio veliko i on je daleko najjači dakle jednostavno e, ni jedna druga kompanija ne može se ni približiti tako imamo mnoge kompanije, a vjerujem da će SkyWay biti jedna od njih jer predstavlja jedan potpuno novi sustav. Gospodin Anatolije Eduardović Unicki, to je osoba koja prvenstveno kaže za sebe da je on inženjer, inače i projektant, odnosno ima da ne čitam sve ovo, o njemu se može puno pročitati, o njegovim dijelima. Mi koji smo bili sada gore u Ekoteknoparku u blizini Minska u Bjelorusiji, mogli smo vidjeti jedan muzej koji je obljepljen razno raznim nagradama, diplomama, patentima koje je on tokom svoga života, a i u radu, jer... Izuzetno puno vremena je uložio u Skyway projekt, a nedavno, 2001. je počeo taj projekt, pokušao realizirati. Prvo je pokušao u Rusiji i radili su puno toga, međutim nije bilo vrijeme za to. Onda su pokušali u Litvi, tamo nisu imali razumijevanja što se tiče litvanskih vlasti. Znamo onaj slučaj da je Litva čak i tužila SkyVe i Junickog, da bi na kraju izgubila sud i sada znamo da je Junicki sve to pobjedio i traži odštetu jer su dvije godine nazadovali. Na našu sreću, jer možda mnogi od nas ne bi ni upoznali ovo, jer bi kompanija već bila i na burzi, već im napravila nešto. Dakle, uvijek ima neki razlog zašto se nešto događa. <gled> Mogu reći da smo mi već došli skoro na gotovo. Ali još uvijek imamo mogućnosti za kupovinu dionica ove kompanije i da budemo suvlasnici. Da li će to svijetu biti potrebno? Pa, jedna slika govori više od tisuću riječi. Mi znamo da je danas promet zagušen općenito i na zapadu i na istoku da li je to tajland ili je to ne znam frankfurt ili los angeles dakle svugdje ima previše automobila čitavi gradovi svijeta pokušavaju nešto učiniti na, na tome ali jednostavno nemaju adekvatnog rješenja gradnja metroa je nezamisliva za mnoge manje gradove a vi veliki gradovi isto rijetko koji proširuju svoje metro jer je to jedno od boljih rješenja jer na drugoj je razini i to je jedan veliki problem današnjice koji evo već 40. godina nema adekvatnog i trajnog rješenja. Ono što je najbitnije da mi imamo tehnologiju koja ne zagađuje okoliš. I imamo e, takva vozila koja idu na struju, pogon, odnosno električna energija se proizvodi sa vjetroelektranama, sa solarnim elektranama. Dakle, čista energija koja će se koristiti za pogon ovih vozila. I e, Skyway ima jedan takav kompleks. Da, dakle, e, ne samo neko vozilo koje ćemo staviti na tračnicu ili na asfalt nego kompletno kompletnu trasu, izgradnju novih trasa i to na takvim područjima gdje je nezamislivo bilo šta drugo graditi ili uz izuzetno velika financijska ulaganja. Mislim posebno na tunele, na viadukte koje se grade godinama i jako su velika skupa ulaganja, a mnoge zemlje si to ne mogu priuštiti. Skyway daje rješenja za život u čistom okolišu i daje rješenje za brzo i sigurno putovanje. Kad sam rekao da smo već negdje pred kraj, oni ljudi koji su imali tu sreću da upoznaju Skyway i Junickog 2014. godine, oni su si mogli investirati svoj novac i dobiti nešto više dionica, ali oni tada nisu imali ni jedan patent, ni jedno proizvedeno vozilo, ni jednu trasu, ni Eko za prezentaciju. Bilo je tu nekih skica, crteža, testiranja što su imali iskustvo u Moskvi, San Petersburgu i ne znam jesu u Litvi nešto uspjeli napraviti, mislim da nisu. Dakle, samo su to imali imali su viziju junitskog i ideju. Ove godine i prošle godine je mnogo patenata bilo izdano od mnogo država. Imamo čak ovaj patent iz Sjedinjenih američkih država koje je bilo odobreno 3. travnja ove godine, a dobio je industrijski dizajn za Unibusu to je isto važno, dakle i u SAD-u. Onda iz Bjelorusije, Rusije, Kine, Japana, Australije, iz 23 zemlje Europske unije imamo svjetsku, svjetski jedan patent Kina, Japan, oni su isto jako bitni. Dakle, sada su već ovi dizajni zaštićeni u mnogim najvažnijim zemljama, da ih se ne može kopirati, jer kao što sam rekao na početku, konkurencija nikada ne spava. Kada pogledamo cijenu izgradnje, Skyway je duplo jeftiniji od nekog klasičnog željezničkog prometa, a četiri pute od cestovnog, recimo, kamionskog prometa. A da ne spominjemo dalje metro ili željeznicu koja koristi tehnologiju magneta isto tako za održavanje, za onečišćenje okoliša i za sigurnost SkyVe tu ima daleko najviše prednosti u odnosu na sve ostale vrste prijevoza. Da bi Skyway mogao funkcionirati, Junitski je pokušao na razne načine. Naravno, banke ne daju, tu nije bilo puno izgleda za neku ideju. Ako vi imate i ne znam najsjajniju, najbolju ideju na svijetu i treba vam nekoliko tisuća eura, vi možete to zatražiti u banci, ali morate imati neki polog, zalog, neko zemljište ili kuću i onda će vam banka dati. Ali ako se pojavite u banci da imate jednu super ideju da promijenite transport i gradove u svijetu i zato vam treba neki 350-400 milijuna dolara, pa, jako će vam se lijepo nasmiješiti u banci, bilo koju banku, svjetsku banku da odete i bilo što da pokažete, nećete imati razuvijavanja. 2014. godine <coughs> Junitski je odlučio da ovaj projekt podijeli sa stanovništvom, prvenstveno je mislio na Rusiju, na Bjelorusiju, Litvu, Latviju, Estoniju i te zemlje, i osnovali su dva holdinga, izdali su dionice i to su odlučili podijeliti u pakete. Još tri kompanije su osnovane, Skyway Capital, Skyway Invest Group i RSV System. Te tri kompanije su i dan dan zadužene za prodaju ovih dionica. Podijelili su posao u 15 faza, i isplanirali da će to biti, ako sve ide po planu, za tri godine. Nije bilo za tri godine, od 2014. već je prošlo, dakle, sada smo u četvrtoj godini, i nalazimo se pred kraj 12. faze. 11. faza nije bila, jer je jedan investitor iz Emirata kupio kompletnu 11. fazu, 25 milijuna dolara investirao, a vrlo vjerojatno da neće biti ni 13., 14. i 15. faze. Dakle lako je moguće da bude 12. faza i zadnja faza, ali to će se iskristalizirati sada u 9. mjesecu. Crowdfunding znači da se podijele dionice na manje pakete i ljudi mogu investirati već sa 25 dolara mjesečno. Napravi se paket od 250 dolara, dakle na 10 rata. I to može svaka osoba koja ima nekih prihoda, pa čak i mirovinu, može sebi priuštiti jedan takav paket. U prvoj fazi su, pošto tada još nisu mogli ništa pokazati, dali veći broj dionica, odnosno veći diskont, a u 15. fazi je najmanje diskont. Mi smo sada u 12. fazi gdje još uvijek je vrlo interesantno kupiti paket ili pakete dionica. Svaka punoljetna osoba se može registrirati. Mi smo članovi Skyway Capitala i po mojim saznanjima 75% dionica smo upravo mi i prodali. Dakle, sve radi isključivo putem interneta, a Svig, Skyway Invest Group, oni isto rade, ali to, je, to su neke zemlje, Danska, Finska, Švedska, nešto Estonija i tako, znači nisu se toliko raširile. Uglavnom danas ima preko 300 tisuća investitora u Skyway iz nekih dvijetinjak zemalja. A preko 50 zemalja su investitori bili sada u ekoteknoparku parku i posjetili ovaj naš prezentacijski centar. Crowdfunding je sistem koji funkcionira u čitavom svijetu imamo ga mi i u Hrvatskoj. Ja sam nedavno sponzorirao jednu firmu i uspješno su završili. Ne znam koliko sam 50 dolara ili koliko uplatio i to je jedna ekipa iz Splita koji će proizvoditi pivo u više okusa. Neću biti suvlasnik, neću imati dionice, ali će mi šest mjeseci poslati onako jednu svoju gajbu piva, čisto da se isproba i ja sam zadovoljan s time što sam mogao pomoći jednoj mladoj kompaniji da uspije i želim im puno uspjeha. Naravno Skyway je malo jača kompanija, jednog dana će milijuni i milijarde ljudi koristiti svakodnevno ove usluge, ove kompanije, i zato je bilo potrebno puno više novaca, puno više investitora i ovih 350 milijuna dolara što se prikuplja je investirano veći dio u razvoj projekta u tvornice u Minsku. Preko 600 ljudi je zaposleno, to su uglavnom inženjeri, i projektanti u kompaniji i naravno u Eko Tehnoparku sve te trase. Prošle godine su bile dvije trase, sada smo vidjeli da ima pet. Na tri trase se vozilo putnički promet i jedan teretni, dakle taj četvrti. A peta trasa je bila već isprobana, ali kad smo mi bili onda se još nije ona koristila, pokazat ću sliku koja je to trasa. Sad ću vam pokazati kako crowd investing funkcionira. Dakle, jedan investitor ima neki svoj novac, odnosno više njih. Oni ulažu u razne projekte. Dakle, uvijek postoji rizik i nikada nijedna kompanija vam neće reći da sav novac uložite u nju, nego da stavite u pet košarica ako imate pet jaja, recimo, na pet razno raznih mjesta. Dakle, tako i u Skyway, nemojte potrošiti, odnosno podići sada kredit, prodati auto i kuću i sve staviti u Skyway, jer nismo 100% sigurni da li će projekat baš brzo uspjeti i da vam se vrati taj novac. I to mora postojati u ugovornoj klauzuli i postoji. Ali za kompanija je napravila ugovore, mislim da je to bilo već prije godinu, godinu i pol dana, stavili su jednu klauzulu da ako vi niste zadovoljni sa vašim investiranim novcem i istekne tri godine od vašeg uloga, vi možete tražiti povrat i dobiti 3-4% do godišnje kamate za vaš novac i kompanija će vam se zahvaliti i vratiti novac na vaš račun. Dakle, tu opciju svako može koristiti i ona je otvorena prošle godine u šestom mjesecu za one prve investitore koji su 2014. godine investirali. Isto tako postoji velika mogućnost, sad je to najavljeno, da će kompanija otkupiti dionice prije izlaska na burzu po dosta većoj cijeni od one koju ste uložili. Ako ste kupili ne znam za 1 cent, možda ćete dobiti 5 ili 10 ili 20 centa, ja to sada ne znam koliko će biti. I ako ne želite čekati više, vi ste možda duplirali ili učetvrostručili vaš novac za godinu, dvije, tri, vi ste zadovoljni, možete povući i, e, i onda ste mirni. A za one strpljive koje koji mogu sačekati izlazak na svjetsku burzu. Oni će imati dionicu po 1 dolar i opet ja kažem nemojte prvi dan prodati jer procjene su između 3 i 7 dolara za jednu dionicu u godinu dana kada kompanija izađe na burzu. Kompanija će izaći na burzu ne znamo sada datum, ni junitski ni njihovi suradnici ne znaju datum. Izaći će tada kada bude imala nekoliko projekata, makar u izgradnji, kada završe svih 15 faza i tada izlazi na njujersku i tokijsku burzu i zato to uvijek kada ljudi pitaju kada, šta mislite, moguće da će izaći u 2019. moguće u 2020. to sada ne možemo znati. Ja znam da se pričalo i reklamiralo da će u 2018. izaći, ali ako pratite redovito zbivanje, onda nećete to pitanje postaviti, jer vidite da nije još... New York, možda sam pogriješio, Tokio i London, pardon. New burza se često spominje, ali Skyway neće za sada tamo izaći. Hvala Matija. Uglavnom, zato je dobro da uvijek pratimo i webinare i ovu našu grupu, Facebook grupu, da budemo u toku, a znamo da su i sve informacije dostupne i na našoj web stranici, i na RSV sistemu gdje isto sve možemo dobiti. Dakle, treba biti e, samo pogledati, pa makar tjedno i naravno mi koji smo aktivniji i više puta dnevno, gledamo i dobivamo te nove informacije. Evo, nisam okrenio stranicu, inače se ne bi ne zabunio. Dakle, to su te dvije burze gdje je kompanija planira izaći van. E, izaći će sa 133 milijarde dionica, a 400 milijardi je dionica izdano ukupno. Od tih 133 milijarde 49% je planirano za prodaju i po informaciji iz Minska nešto manje od 5 milijardi dionica je bilo još u prodaji. Ako ovi veliki investitori otkupe te tri faze, onda to neće biti ni pola milijarde ili ne znam koliko će biti još za prodaju malim investitorima. dakle mi imamo jednu mogućnost da investiramo u ove projekte i visinu investicije i način uplate svako sam određuje svaka punoljetna osoba to može uraditi uz prethodnu verifikaciju osobnih dokumenata oni koji ne žive u eu trebaju jedan dokaz od računa od režija račun od osiguranja ili nešto slično a koji su u EU jedna osobna iskaznica, prednja i zadnja strana je dovoljna da dokaže da je prava osoba i tada vam se otvara mogućnost investiranja. A imamo pakete koje možemo sami odabrati. Ja neću sad toliko ulaziti u ove pakete. E, samo ću ovako malo proći, recimo inotranspaketi oni su isplativi ako želite uzeti više. Jer kad uzimate prvi puta dobijete 45.000, drugi puta 55, 000, a treći ili više puta u ovoj fazi 65.000 dionica. Još uvijek stoji akcija za svakog novog investitora na prvi paket u roku od 7 dana kada se upišete imate još dodatnih 10% na prvi paket. Iako nerazumljivo piše, tamo piše za sve investicije, ne znam da li je neko probao, ali za prvi paket sigurno daju 10%. Ako uzimate paket na rate, bonus dionice od 10% ćete dobiti kada platite zadnju ratu. Dakle, nije vidljivo odmah. A ako ste uzeli Inotrans, odmah će vam još 4500 biti pripisano. Tako imamo tu 300 dolara mjesečno za djecu maloljetne osobe. Možete i njih upisati kod sebe, dakle ne otvarate novi back office. Za njih možete birati jedan od dva paketa ili oba dva zajedno. 65 i 150 dolara mjesečno. I tu vam piše, imate na hrvatskom jeziku ako stavite na hrvatski u back office, imate točno koliko dionica se dobije za svaki paket. Premium paketi su od 5000, 10.000, 25.000 i 50.000 dolara. Dobija se od 300.000 do 3,5 milijuna dionica. A te pakete možete plaćati na mjesečne rate, znači 500, 1000, 2,5 i 5000 dolara mjesečno. To su četiri najveća paketa, a manji paketi od 250 dolara koje plaćate na mjesečne rate, uvijek je bolje uzeti ovaj kliknuti ovdje na bonus za dvostruko plaćanje, Dakle, da platite prve dvije rate i onda dobijete još dodatni bonus. Znači, 250 dolara, 500 dolara, 1000 dolara i 2000. Ako plaćate dvostruko, onda su vam sve, svi paketi na 9 mjesečnih rata. Smijete par dana zakasniti, ali uvijek bolje platiti sve na vrijeme. Imate mogućnost da preskočite jednu ratu pa sljedeću duplo. Ili da platite unapred, ili sve odjednom, to je onda već vaša vaš izbor. Još u tablici gdje možete kupiti već za 15 dolara. Odjednom ovo nisu na rate. Od 15.30 pa do čak 150.000 dolara gdje imate 12 milijuna dionica. Sve vam je otvoreno kad se otvori back office upute za registraciju sada po ovom novom će najvjerojatnije sutra biti postavljene u facebook grupu i poslane na mail za one koji imaju poteškoća za registraciju rekao sam da se prvenstveno ovaj novac koji su oni sakupljali koristio za izgradnju i usavršavanje gradnju tih Trasa u Eko Parku I tu smo mogli sada vidjeti oko 5000 ljudi je posjetilo sada 4.8 park i mogli smo vidjeti da su oni jako napredovali. Recimo, jedno vozilo Uni bike koje je za dvije osobe mogu se tu voziti, mogu okretati pedale i voziti do 60 km na sat bez struje. Dakle, i to je isto opcija. A znamo da je Švicarska sada potpisala jedan ugovor, sad dok smo bili u ekoparku, za izgradnju jedne dionice od nekih 15 km, jedne trase, gdje će biti povezano s skijaškim centrom, i to će biti jedan od prvih izgrađenih projekata u Europi. Vjerojatno će već ove godine krenuti i tamo izgradnja. Onda Unicar, to sam ja sada uslikao u Marini Gorka. <clears throat> Unicar je isto prevozio putnike. Ovaj je bio sa šest mjesta i vozi brzinom 150 km na sat, isto kao i Unibike. A Unicar će biti, u Berlinu isto predstavljen tako da ćemo od sada 20 do 22 koji budu išli u Berlin, moći ćete ga isto vidjeti koji niste bili gore. Onda je unibus ova je sa 12 stajačih i dva sjedeća mjesta. Tu smo se sa ovim smo se mi baš i vozili, imamo i video snimljen. Vrlo je udobno, fino za vozice, slično je tramvaju, ali nema onoga treskanja, nema onoga, više onako bešumno, čujete samo onako lagano zujanje. Ovo je isto jedno novo vozilo koje, kojega smo sada prvi puta vidjeli, isto za dvije osobe, jedno nasuprot drugome, nema pedale, Znači nešto kao Unibike, ja sad ne znam kako se zove ovo vozilo, ali je ovako jako lijepo za pogledati i sjesti unutra. Ono, čovjek se osjeća vrlo sigurno i udobno u jednom takvu vozilu, a pročitao sam da isto ide 150 km na sat, dakle to je maksimalna brzina i isto potpuno automatizirana. E to je trasa koja je napravljena za, na koje se nije vozilo i tu je ova žica debljine dva mobitela, tako sam ja bar otprilike vidio i tu možemo čak do 7 km imati razmak između ovih stupova a prije je bilo do 5 km, a Junitski je razvio novu tehnologiju i odmah je stavio u ekopark i tu se već rade testiranja. <coughs> Razlika je što su tu dvije žice, dakle ne znam da li to radi sigurnosti, vjerojatno radi udobnosti da se ne njiše vozilo ako je na jednoj žici. I to je ta jedna posebna tehnologija nije čelik nego neka legura čelika koja može na tako malom tankom prevoziti dakle juni bus od 3,5 tone. Ovo je veliki Juni Sada će u Eko Parku, odnosno u Berlinu biti predstavljeno za šest osoba koje će moći ići do 600 km na sat. Ovdje možemo vidjeti koliko se Skyway malo upliće u prirodu i da ne zagađuje okoliš, a opet ovo vozilo juri dakle 500 km na sat. Postoji tehnologija koja rješava probleme luka i zagušenosti luka jer znamo da brodovi čekaju i po 20-30 dana na istovar u tim velikim svjetskim lukama u Singapuru, u Bombaju, Mumbai pa u, ovome, u indijskim tim velikim lukama pogotovo. I zbog toga je Junitski razvio jedan sistem da se u roku 24 sata istovari, utovari brod i na taj način već su i potpisani neki ugovori, trebalo je čak i u Amsterdamu biti, ali za sada u Emiratima i Indiji su potpisani ugovori. Sada je ovaj berlinski sajam, 2016. kada sam ja prvi puta vidio ova vozila, tada je Unibus i Unibike bio predstavljen i jedna maketa, a sada će, rekao sam, taj Unicar i Unibus U4362, tu već na inotrans stranici, o tamo sam iskinio ovo, dakle, potrošnja kao 8 litara benzina, preko 500 km na sat i kapacitet putnika 6. A autonomija je pri 100 km na sat, 50 km može prijeći ako bi nestalo struje, dakle sa svojim pogonom, svojim baterijama. I te specifikacije ima i za Unicar isto specifikacija koja je postavljena na inotrans stranici i to ćemo sada vidjeti 21. <gled> Skyway se predstavio već na 15. velikih svjetskih sajmova. Ovo je bilo 9. do 11. 4. ove godine, 2018. u Dubaju i tamo su isto predstavili tehnologiju e, arapskom svijetu, Znamo da države poput Ujedinjenih Aropskih Emirata, Katara i sličnih tako bogatih, veoma bogatih zemalja koji vole novu tehnologiju, oni su veoma zainteresirani, a ne puna, nakon nepuna dva tjedna su predstavnici vlade Emirata i bogati investitori posjetili ekotehnopark, i dogovorili su suradnju i znamo da će u Emiratima sada ići jedna trasa koja evo samo da pogledam znači veće zemljište dodjeljeno dobili su od Emirata tržišna vrijednost tog zemljišta je 750 milijuna dolara a vodstvo ove zemlje je dodijelilo potrebne resurse za stvaranje probnih mjesta i uključuje se za novi projekt Junicu. To će biti jedna trasa koja će služiti ujedno i za prezentaciju, ali će se koristiti normalno za prijevoz putnika. I to će biti prvi projekt koji ćemo otići pa ćemo uslikati. Tu će ići 2,5 km za gradski i za komercijalni znači taj kompleks i za prijevoz morskih kontejnera težine do 35 tona. A na tom dijelu žele imati brzinu od 150 km, a drugi dio trase će biti 25 km u dužini, gdje želimo imati brzine do 600 km i u drugoj fazi povećanje duljine dionice do 60 km. I u budućnosti u trećoj fazi će konstruirati te foreline cijevi za Hyper u, ali to neće biti kao onaj hyperloop u vakumske cijevi, nego Unitski ima jednu svoju tehnologiju, a brzine će biti do 1250 km na sat. Junitski im nije to ponudio, oni su sami to tražili, oni žele tako nešto napraviti, a jer su se razočarali, vidjeli su da Hyperloop nije još komercijalno završen. Dakle, bit će još potrebno nekoliko godina, a za Hyper U od Junitskog može već možda sljedeće godine krenuti gradnja. Dakle, to je jako važno. Osim toga, u Emiratima ta izgradnja string voli kako su to nazvali, bit će kao u onoj u Americi Sicilijanska dolina, a evo počinje izgradnja sada ovaj mjesec. I ti će projekti biti prototipovi prometno infrastrukturni kompleksa i najvažnije je da će to biti u tropskim područjima, dakle velike vrućine. I naravno rekli su iz Emirata, ako to sve bude funkcioniralo kod njih, znamo koji je njihov najveći problem, dva problema, vrlo velike vrućine i pjesak. Onda su oni voljni uložiti, investirati dodatni 50 milijardi dolara u infrastrukturu u, samo u Emiratima. Naravno, sada se vodi jedna polemika, pitanje je koliko će junitski e, dozvoliti za ove preostale dionice što ima znamo da junitski želi zatvoriti financijsku konstrukciju koja po meni će se e, najvjerojatnije dogoditi ako se dogovori sa njima oni žele nešto što se Junitskom ne sviđa da se riješi malih investitora zato i je već rečena informacija da će se ponuditi malim investitorima. Nažalost, to će vjerojatno i biti tako. Znači, ako ste vi kupili za 250 dolara i dobili ste 10.000 dionica i neko vam ponudi 5.000 dolara, vjerojatno će mnogi ljudi to prodati. I to, to će biti ovaj ta, ta, taj način da se Arapi oslobode puno malih investitora. Onaj koji ne bude želio prodati, on će ići na burzu sa jednim dolarom, koliko će biti na burzi 5, 10, 20, 50 dolara za koju godinu, ja ću biti među njima, ne samo ću toliko reći, ja neću prodati Arapima za 10, 20 centi, odnosno to će ukomponirati na, na taj način. Ali će biti dobro jer oni, kao što sam rekao na početku, e, nestrpljivi će moći prodati i dobiti ne svoj uloženi novac, nego možda dva put, možda pet put, možda deset ili više puta. I to je dobro za svakoga i za sponzora ako imamo tako nestrpljive. Na svu sreću nemamo puno, vrlo je malo takvih e, i to je dobro. Meni je drago da imamo jednu takvu ekipu, da, da, da smo tako pozitivni. Arapi znaju kako je to veliki projekt, već su nekoliko puta ponudili Unickom da otkupe sve, to znamo da nije, nije prošlo kod Unickog, i oni znaju da svoj novac, ako ulože koju milijardu, da će to za pet godina biti više struko viš, veća. Više milijarda, možda, možda četiri, možda pet ili deset. I, I oni tako rade. Oni ulažu kada je to sigurno. Mi smo išli na rizik, nismo znali da, da li će to profunkcionirati a oni su sada pred kraj faze. Vjerojatno kad bi mi imali toliko milijuna ili milijardi i mi ne bi baš puno riskirali ali naši par stotine ili tisuću dolara jel nas neće toliko nazadovati ali na u sreću evo na super smo dobrom mjestu da vesna je dala odgovor dakle onaj koji ima više dionica i upravo je to jedno to je najvažnija točka pregovora Junitskog i ovih velikih investitora. Oni bi htjeli imati veću ulogu u odlučivanju. Evo, znamo da Junitski želi imati prvo mjesto jer ne želi prodati nekome tehnologiju i znam da više od 49% neće sigurno dati u to sam uvjeran, jel? Idemo dalje. Projekti u Indiji se isto razvijaju, dobili smo informacije da i tamo isto funkcionira. Nemamo još konkretne informacije o gradnji, ali ja vjerujem da će uskoro i biti. Danas su Solar František, Vladimir Maslov i Sergej Sibirjakov otputovali u Indoneziju. Vidio sam na Facebooku, već su se slikali tamo, jer 9.9. je tamo prvi seminar u Indoneziji. Jer sam Indoneziju rekao pardon u Vijetnam i tamo su napravili seminar gdje će biti tisuću ljudi ako niste znali Vijetnam je sada postala najjača zemlja u investiciji oko milijun i pol dolara su u sedmom mjesecu investirali a Belgija je bila tu negdje 600 do 800 tisuća kao najjača zemlja, ali evo Vijetnam je sada sve to prošišao i sada tisuće ljudi će biti na seminaru. Ako Junitski ne proda ovim velikim investitorima, znajte da će Vijetnamci do kraja godine pojesti sve dionice. Kao što su i druge stvari radili, onda tako će i ovdje oni, oni na taj način rade. Zato se ja ne brinem za 15. fazu, ili ovako ili onako će doći. Bolje bi bilo da to ide sve malim investitorima, ali ako mora ići, onda neka uzmu i veliki investitori. Mi još u 12. fazi nismo, nismo zakasnili, imamo još mogućnost kupovine sasvim optimalno i uloženo Uh, više će se vratiti. Neće biti niko primoran da proda dionice. To će biti opcija, mogućnost. Uh, znamo da u Indiji će se graditi ti pametni gradovi, dakle čisti okoliš uh, koji će izgledati prvenstveno lijepo. Svi će htjeti to imati, i svaka ta građevina, svaki, svaka ta trasa, svaki kilometar, svaki unibus, to će biti vrijednost Skywaya. Skyway želi u budućnosti, evo to vam isto moram dati informaciju imati što više svojih projekata. Na koji način će to moći imati? Pa Skyway trenutno nema toliko novaca da sam izgrađuje, ali nas 300 trenutno, danas sutra će nas možda biti 500 tisuća, možda i milijun, smo dovoljno jaki da svaki stavimo na stol 100 dolara i da se izgradi jedna, jedan ciljani projekt. Što znači da već od 11. mjeseca, od te tri kompanije koje prodaju sada dionice, jedino je Skyway Capital, potpisao novi višegodišnji ugovor, točno na 10 godina. Dakle, od 11. mjeseca već najvjerojatnije, pitao sam Aleksa koji radi na tome, on je član upravnog odbora, i pitao sam ga do kraja godine, ovo će biti ciljani projekt, on me pogleda onako mrtvo ozbiljno, u 11. mjesecu kaže, ide sigurno, to je već dogovoreno. Ajde, rekao super. Tamo će ići 20% tokeni, i dionica i sad čitam za junicko što je rekao da kao što je švicarski švicarski projekt već u tokenu prodan da će ići ciljani projekti uglavnom će prijeći potpuno na tokenizaciju negativna strana toga je da neće moći sponzorima isplatiti toliko veliku proviziju pa će provizija biti nešto manja nego sada. Jer znamo da sada stvarno dobivamo veliku proviziju i u tokenu će to možda biti smanjeno. Ne znam u kojoj mjeri, ali to ćemo znati za dva, dva mjeseca. Ali je pozitivno da karijera će se i dalje raditi, dakle moćete biti opet lider, master, ekspert, top ekspert i graditi dalje karijeru. Mreža ostaje svima, marketing plan će e, ostati vjerojatno isti takav, samo će možda provizija e, na pakete biti nešto manja. Jel? Ali nema veze, e, bitno je da funkcionira i kako će isfinancirati jedan ciljani projekt, na taj način će se izgraditi. Što je tu pozitivno? Svaki novi ciljani projekt jača e, dionice, cijena dionica će biti sve veća i veća i naravno dividende koje svi sa nestrpljenjem očekujemo jer smo zato i kupili dionice da dobivamo godišnje dividende. I na taj način će neke ciljane projekte prodavati, evo bogate zemlje Švicarska Emirati, velike zemlje Indija, možemo reći da je ona bogata zemlja, Indonezija koji si to mogu omogućiti će kupovati same, a možda neke manje projekte gdje nema toliko novaca ćemo mi isto isfinancirati. Razlika će biti u tome da će svi koji kupe te ciljane projekte biti, znači neće morati čekati dvije, tri godine da unovče, oni će moći to pretvoriti u fiat valutu, znači u dolar, euro ili neku drugu valutu, ili u bitcoin. Jel? Znači to je razlika, bit će likvidni i to će mnogim velikim investitorima e, dati, e, jedno, dati jednu slobodu, jednu lakoću da mogu investirati. Jer investitori veliki ne vole baš investirati, a da nisu likvidni, dakle oni ako odluče žele se riješiti dionica, to će moći uraditi. Da li će biti iduće godine dividenda? Ja ne vjerujem da će u 2019. biti, jer ove godine nisu krenuli još projekti, ali u 2020. to bi svakako trebali, jer će biti više. Više desetaka ciljanih projekata, to su riječi Junickog, ću ove njegove informacije ću isto pripremiti pa staviti kao informaciju da imate. Više desetaka ciljani projekata su potpuno spremne i pripravne za početak gradnje. Tako da će to biti dobro. Obnavljanje paketa je moguće. Pitao sam Kudrašova. Uh, rekao je da je moguće i rekao je da će to biti pred kraj faze. Dakle, onda kada budu dali akciju da se rasproda i da se zatvori 12. faza. Rekao je da je moguće. Uh -huh. Da vidimo ovdje još informacije. Ima još uh, jedan veliki projekat za koji će trebati ne mogu ga sada naći, ali bilijun i šesto milijardi dolara, mislim da je taj iznos, to će biti projekat koji će graditi, ali to neće biti tako brzo, to je ovaj svemirski program to je junicki isto iznio i e, tu kaže da će sudjelovati svi ljudi na svijetu jer će e, željeti plati, e, spasiti i sebe i planetu znači to je jedan dugoročni program koji će biti povezan dakle e, za prijevoz tereta robe i sve jer vizija je takva da će ljudi željeti živjeti u našoj orbiti. Evo, meni isto to malo futerističko, ali e, sve ono što je nešto potpuno novo, e, mnogima izgleda nesvatljivo, neobjašnjivo, ali kad jednom dođe do toga, onda lako naučimo i tač pametni telefon, e, koji je došao i sada ga milijarde ljudi koristi na svijetu i jednostavno ne možemo više bez njega, jer i slikamo i snimamo i govorimo i pričamo sa njim i sve koristimo. 90 pametnih gradova u Indiji, indici to žele sagraditi, to znamo već tu sliku. U Emiratima, ne znam da li ovaj projekat sada kreće u izgradnju, išli su u žurbanu tu brzu prugu jer je to postalo nešto jako traženo. Ali možete vidjeti ove lijepe slike. Pa imamo i sa Dalaj Lamom jedan projekat koji će isto nadam se uskoro oživiti tih 15-16 km 42 unibusa i znamo da je u Argentini sada potpisan isto ugovor. Argentinci žele do 500 milijuna dolara investirati u transport rudnike litijuma jer im je to jedina mogućnost i najjeftinija opcija. U Švicarskoj smo rekli, Kazahstan, Italija, Njemačka, bit će tu još europskih zemalja slažem se sa Milišom za neki 20 godina, mislim da je to neka realnost, ako možemo ovaj, to sada tako i reći. Da, u Berlinu u Berlinu će osim ta dva vozila biti predstavljena još neke nove tehnologije. I evo mi smo zaključili i karte, kupili smo ulaznice, rezervirali smo hotel. Danas sam još kupio jednu avionsku kartu, iz Osijeka nas ide 18. A vjerujem da ćete i iz drugih gradova doći u Berlin. Mi ćemo 21. biti tamo, Odnosno, 20. idemo, 21. ćemo obići Sajam i 22. se vraćamo nazad. Mislim da će biti jedno ovaj, zanimljivo iskustvo, a i da sjednemo u taj najbrži unibus na svijetu. <hums> a, šta smo još htjeli informacije? Da vidimo što je tu ostalo. Da, ovi iz Perua isto, u Peru će se isto uskoro potpisati ciljani projekti, 120 km od glavnog grada, znači to će biti u Limi, jel? prvi projekt koji će se isto tamo graditi. I meni je drago da evo, Južna Amerika, koja nije tako bogata kao Sjeverna Amerika, je prepoznala Brazil, Argentina, Uruguay, Peru, jel, već četiri zemlje koje su prepoznale ovu tehnologiju i naravno to su jako velike zemlje i ima tamo jako velikog potencijala za Skyway. Dakle, šire se na sve kontinente, vjerojatno će se i u Africi nešto graditi, ali evo, Australija, Azija, Europa, Južna Amerika, to su već jako ozbiljno krenuli i mislim da će to biti ovaj, super. Poglavno, Pogledam na sat, 21 je sat. Nadam se da se dobili neke nove informacije večeras. mi krećemo evo, sutra sa prvim infom u Osijeku, pa sljedeći tjedan Ljubljana Zagreb. Subotica nije objavljeno, bit će sljedeću subotu, to je 15 a Beograd će najvjerojatnije biti 29. u subotu kad se budemo vraćali iz Skopja. Evo, to su te gradove koje smo mogli ovako uh, obuhvatili, snimljen je, reci još uvijek snima, i čim na Marija postavi to u, na YouTube, bit će u, u Zagrebu 18 sati, tako je, da, da. Uh, da, ove upute za registraciju novog člana i za verifikaciju ću završiti i čim to završim onda ću staviti i u pdf-u tako da imate i da pošaljete ljudima da mogu korak po korak raditi registraciju. Iste su upute i za mobit i za kompjuter, tablet, tako da nema nikakve razlike i da vam to olakša i ako šta bude još trebalo, Evo. Evo, sretan sam danas puno novih rezultata i moja supruga je postigla taj top ekspert. Eto i ona je sretna, nikad ju nisam vidio sretniju. <laughs> hvala svima što ste čestitali i hvala svima što imamo tako odličan tim. Idemo dalje u nove pobjede, idemo stvarati nove mastere, eksperte i top eksperte. Laku noć, puno uspjeha vam želim.